tie by sa neobnovili. Nadalje smo opet raspravili jasno i mjere koje stožer provodi u dijelu borca protiv COVID-19 i ministar Božinović, predsjednik vlade, i ministar Beroš su nas upoznali sa aktivnostima u borbi protiv epidemije. Bile riječi o radu Hrvatskog sabora, prije svega o ovom tjednu, raspravi o mjeru koji se misli na referendum i prijedlogu odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, koji će prijedlog biti raspravljen u četvrtak, a odnosi se na dostavu svih potpisa vlade Republike Hrvatske na daljnju provjeru samih potpisa, broja potpisa s jedne strane, s druge strane, da se o njima doista razmišlja. Jel se gospodin Capak onda se letio iduće? Pa to se pitanje postavili već po predsjedniku Božinoviću. Gospodin Capak, koliko sam ja slušao, čitao i mene zainteresirao ta izjava gospodina Capaka, tu je bilo riječi i govora o antigenskim testovima, o nekim drugim aktivnostima, a na pitanje razmišljali su o tome. On je na svoj način prokomentirao da na određenom trenutku, kada se za to stvari preduvjeti, možemo razgovarati o ukidanju koji potrebno u tom nikako. Ja mislim da je to tema koja ne bi trebala previše nas. Previše o njoj razmišljati, kad je Hrvatska, ako i sami vratite, bilo i incidencija, posmrtnosti, ne možemo biti zadovoljni s njima, moramo činiti sve da se epidemiološke mjere koje su na snazi do danja još. Raspisuje se novi natječaj za izradu.